Nogomet je naš život, ali i glazba je dio našeg života. Znamo da ćete ovih dana podržavati Vatrene 100% punim srcem. A ne molimo vas da svojim srcem, punim srcem, poduprite i našu akciju koja će početi 21. lipnja, cilj koja će biti da skupimo novac za instrumente za djecu Petrinje i Siska. Za učenike njihove glazbene škole koja je teško stradala u potresu. Ne zaboravite, djece koje pjevaju su sretna djeca. Budimo zajedno do 27. lipnja. Svojim pozivom učinimo dobro. Zajedno za glazbenu.